neskulturni gosti i gošće. Bahati, nepristojni, osorni, oholi. Džumbe! Ludi, trampljavi, čapljavi. Ma navijem te na... Grubi! Ej, jel može to malo kulturnije? Kulturni gosti ili gošće. Fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskrićavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće. Umjetnički paviljon u Zagrebu u suradnji sa Subverzive Film Festivalom i Muzeom suvremene umjetnosti u sklopu programa Krajolici i simultanih vremena o memorijskim praksama u suvremenoj umjetnosti od 16. do 18. svibnja predstavlja program pod nazivom Kozmos Otinger. Njime će biti predstavljena filmska redateljica i multimedijska umjetnica Ulrike Otinger. Prigodom njezina gostovanja u Zagrebu Subverzive Film Festival, koji će se inače održati od 20. svibnja do 8. lipnja, uručit će joj nagradu za životno djelo The Wild Dreamer. U programu Kozmos Otinger bit će prikazano 6 filmova Ulrike Otinger, dok će razgovor s njom voditi profesorica, doktorica znanosti Leonida Kovač, autorica programa Krajolici simultanih vremena i autorica ovog programa Kozmos Otinger. Planirano je i predavanje profesorice Katarine Sikore pod naslovom The Ways of Showing in Ulrike Otinger's Films. Inače, Katarina Sikora je profesorica emerita u području povijesti umjetnosti i filma. Autorica je brojnih akademskih tekstova o radu Ulrike Otinger, te autorica i urednica knjige o, dakle, Ulrike Otinger. Više o svemu saznaćemo od naše kulturne gošće, a to je profesorica, doktorica znanosti Leonida Kovač, kao što smo rekli, autorica programa Krajolici simultanih vremena i autorica programa Kosmos Otinger. Kulturni gosti ili gošće. Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan. Radio Nacional. Pozdravljamo profesoricu Kovač. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, Zrinka, i hvala. Da, nije Zrinka, Tamara, ali moramo vas sad tako... E, dobro je, sada vas poštelamo jer smo vas imali negdje daleko, daleko, jedva smo vas čuli. Još jedan put, dobar dan i dobro nam došla. Evo, profesorice, možda za početak, prije nego pređemo na samu umjetnicu i uopće važnost ovog događanja, tko ona jest i njezina djela i tako dalje, kako je uopće došlo do ove suradnje Muzeja suvremene umjetnosti, umjetničkog paviljona i Subverzive Film Festivala? U sklopu programa Krajolici simultanih vremena, kojemu je organizator umjetnički paviljon, planirali smo još od prošle godine gostovanje Ulrike Otinger. Međutim, budući da smo htjeli pokazati jednu smanjenu retrospektivu njezinih filmova, jer njezin doprinos ne samo filmskoj produkciji, nego i suvremenoj umjetnosti uopće je izniman, pokušavali smo pronaći adekvatan prostor gdje to možemo napraviti. Budući da je dobar dio zagrebačkih lijepih kinodvorana pod potresnom opremom, obratili smo se za pomoć Muzeju suvremene umjetnosti, koji nam je mogao dati ove termine u svibnju. A budući da je Subverzive festival se održava također u svibnju, eto, onda smo nekako zajednički uspjeli napraviti taj program i nadam se da će on biti realiziran da u najboljem mogućem vidu. Evo, ovaj put ste uspjeli naći srodnu dušu u obliku Muzeja suvremene umjetnosti i dvorane Gorgona. Znamo da je pun umjetnički paviljon u obnovi, ali evo, programi ne posustaju. Koliko je uopće teško ovako naći udomitelje za te programe koje radite? Što se tiče same suradnje, moram istaknuti sjajnu suradnju uvijek i sa Subverzive Film Festivalom, odnosno Dinom Pokrajac, sa Muzejem suvremene umjetnosti i njihovom direktoricom Vesnom Meštrić i naravno sa umjetničkim paviljonom Irenom Bekić. Dakle, partnerstvo je lako uspostaviti, međutim, s obzirom na manjak prostora gdje se takvi programi mogu realizirati, tu već nastupaju neki problemi gdje, kada, kako i tako dalje. Mm-hmm. Ali evo,
uvijek se nađe. Jel, gdje ima volje, ima i načina, kako se to lijepo kaže. E sad ajmo malo preći na ovaj program zanimljivoga, baš privlačnoga naziva, meni dosta ovako i taj novi toga, program krajolici simultanih vremena. E sad, možda koja je riječ, s obzirom da ste ga vi osmislili, što ste željeli sa tim programom, jer evo, dakle, ovaj Kozmos Oettinger je zapravo dio tih krajolika simultanih vremena, oni počinju 16. i trajeće, dakle, 2 dana. Ovako, program je koncipiran pred 2 godine, kada me direktorica umjetničkog paviljona Irena Bekić zamolila da koncipiram neki program koji bi bio više diskurzivnog tipa, budući da, kao što vidite iz svih najava, umjetnički paviljon zadnjih godina svoje programe postavlja pod naslovom izmještanje. Dakle, programi koji se ne mogu realizirati u samoj zgradi, nego negdje drugdje u suradnji sa nekim drugim institucijama, grupama, udrugama i sl. Budući da sam se zadnjih više od 10 godina bavila upravo tim pitanjem memorijskih praksi u suvremenoj umjetnosti, odnosno idejom, naravno koju pratimo već od kraja 19. stoljeća, svoju najbolju artikulaciju dobija u dijelu i misli Waltera Benjamina, dakle nekronološkog vremena, odnosno dijalektičke slike, odnosno onoga što čega se ne sjećamo i zapravo nečega što se dogodilo u prošlosti, a što se događa i u današnjosti, jer prošli događaji sigurno ne nestaju, nego su uvijek upisani negdje, ako ne na razini svjesnog, onda definitivno na razini nesvjesnog. Ja sam osmislila taj jedan program i u sklopu tog programa prošle godine sam osobno držala 4 javna predavanja, ali program podrazumijeva i gostovanje umjetnica i umjetnika suvremenih, internacionalnih, koji u svojim radovima upravo se bave tim pitanjem, dakle, simultanih vremena, pitanjem memorije, zaborava, sjećanja, transformacija sjećanja i tako dalje. Ajmo sada malo o Ulrike Oettinger. Uvodno smo rekli da se radi o multimedijalnoj umjetnici, za one koji ne znaju puno o Ulrike Oettinger, po čemu je ona specifična? Ulrike Oettinger je na umjetničkoj sceni već gotovo 60 godina. Svoju umjetničku djelatnost započela je kao vrlo mlada u Parizu 1960. godina i to kao slikarica. A zagrebačka publika imala je prilike pred, mislim, 2 ili 3 godine vidjeti njezin zadnji montirani film koji se zove Pariški kaligram, upravo ga je Subverzi prikazivao, u kojem ona, koristeći jednu metodu koja je specifična zapravo za feminističke umjetničke prakse, a naziva se sada, ima i naziv, ali to je autoteorija, u filmu, koji je naravno umjetnički film, se bavi svojim umjetničkim ishodištima. Na taj način ona govori o tom periodu koji je od 1962. godine do 1969. godine živjela u Parizu. I što je sve utjecalo na njezin rad? To nije bio samo susret sa čuvenom knjižarom Frica Pikara, koja je pokazivala, sačuvala, prezentirala i bila mjesto susreta međunarodnih avangardnih umjetnika i umjetnica, uglavnom onih čija su djela bila proganjana i zabranjivana za vrijeme Trećeg Rajha, nego se ona tamo susrela i sa baštinom avangardnih umjetničkih pokreta, na primjer dadaizma. Također je pohađala predavanja na Collège de France Claude Lévi-Strauss-a i otud njezin interes za etnologiju i antropologiju i naravno Louisa Althusser-a. Dakle, ona po povratku u Njemačku, budući da je silno su ju zanimali i drugi umjetnički formati, a ne samo slikarstvo, logično dolazi do filma. U filmu ona radi jedan radikalnu resemantizaciju ne samo filmskog jezika, nego i baštine povijesnih avangardi. I od tada do danas snimila je zapravo 27 filmova. Neki od njih su igrani filmovi,
u kojima ona vrlo, vrlo jasno iscrtava nešto što bih nazvala historijskim transverzalama, odnosno daje gledateljicama i gledateljima mogućnost povezivanja nekih naoko nepovezanih fenomena. Primjerice, ona tako dovodi u odnos kršćanstvo, kolonijalizam i fašizam. Isto tako u svojim filmovima iz Berlinske trilogije, kako se ta tri filma pod zajedničkim nazivnikom često citiraju, snimljenima od 1979. do 1984. godine, ona jasno pokazuje vezu između konzumerizma, spektakla i totalitarizma. I to na jedan vrlo, vrlo duhovit način. Ono što obilježava njezin rad je postupak, dakle, svojstven avangardnim, a posebice feminističkim umjetničkim praksama, dakle, postupak denaturalizacije i deidentifikacije, pri čemu konstruira iznimno groteskne situacije. Tako da njezini filmovi, osim što su krajnje ozbiljni, i danas sa 40-godišnjom distancom vidimo koliko je zapravo bila vidovita, ti filmovi i nude upravo mogućnost jedne drugačije refleksije i drugačijeg poimanja povijesti. Vi ste izabrali sada, evo, za ovaj događaj dvodnevni 6, dakle od 27 filmova koliko je Ulrike Oettinger snimila, izabrali ste ih 6. Po kojem kriteriju ste ih uopće birali i zašto baš te? Zapravo trodnevni je događaj, program se odvija u četvrtak, petak i subotu u dvorani Gorgona. Dakle, budući da smo ljubeznošću Muzeja suvremene umjetnosti uspjeli u njihovom gustom programu dobiti 3 dana, trebalo je, dakle, napraviti jedan dosta reducirani izbor. Vodila sam se principom pokazati ono što je, po mom mišljenju, najveći akcent u opusu Ulrike Oettinger, dakle njezin prvi film Laokoon i sinovi, odnosno Metamorfoze Esmeralde del Rio, film jasnih dadaističkih reminiscenci u kojemu ona intonira zapravo sve teme koje će njezin opus prožimati do danas. U tom filmu je naravno u tim transformacijama je citiran jedan zapravo klasik feminističke misli, a to je roman Orlando Virginije Woolf iz 1928. koji Ulrike Oettinger opet na svoj groteskni način koristi da bi ispričala jednu drugu priču. Potom izabrala sam filmove Portret jedne pijandure iz 1979. Frick Orlando iz 1981. i Dorian Gray U zrcalu žutog tiska iz 1984. To je ta berlinska trilogija, jel, koju ste spominjali. To su tri filma koje, kad ih iz današnje perspektive, iz današnje situacije globalne političke promatrate, vidite koliko je zapravo ona, koliko je njoj sve bilo jasno pred više od 40 godina i kako je vrlo, vrlo jasno upravo kroz tu figuru groteske uspjela pokazati zapravo svu... Kamo ćemo otići, odnosno gdje smo danas. Gdje smo danas, a vjerovatno i kamo ćemo otići. Kamo ćemo otići, potom sam za prikazivanje izabrala jedan njezin rani film koji se zove Madame X, apsolutna gospodarica, u kojem je ona taj jedan gusarski narativ koji je obično maskulinog predznaka transformirala u nešto drugo. Ulrike Oettinger, osim što je anticipirala brojne današnje kritičke umjetničke prakse i probleme koji su danas na području kritičkih teorija vrlo, vrlo važni, a to su dekonstrukcije roda, odnosno otpor strukturalnom nasilju, patrijarhalnom, uključujući i strukturalni heteroseksizam. To je vrlo, vrlo jasno artikulirano na jedan krajnje duhovit način u njezinom filmu Madame X. I budući da zadnjih 20 godina, a i više, Ulrike Oettinger potaknuta svojim etnološkim interesom
interesom za naratologiju radi vrlo nespecifične dokumentarne filmove snimane na području jugoistočne Europe, Dalekog istoka, Mongolije. Ti filmovi traju od 9 do 12 sati. Budući da nismo mogli prikazati neki od kapitalnih tih nekih remek djela njezinih, kao što je recimo film Tajga iz 1992. ili Šamizova sjena koja traje punih 12 sati, izabrali smo, naravno u dogovoru sa Ulrike Oettinger, film Pod snijegom, koji također pokazuje snimanje u Japanu, jasno pokazuje i njezina umjetnička ishodišta upravo iz kabuki teatra i japanske filozofije, japanske estetike, ali pokazuje taj njezin dokumentarni princip u kojem je ona zainteresirana ne samo za narativne strukture koje su drugačije od tradicionalnih eurocentričnih narativnih struktura, nego i interes za slike. Tu u tim filmovima vidimo njezinu briljantnu fotografiju, inzistiranje na dugim, vrlo preciznim kadrovima. Mm-hmm. Dakle, I traje da. Pristojnih 103 minute, evo, i traje, nije najdulje traje što traje, jel tako, ima i daleko duljih, Dorian Gray i ovi neki drugi filmovi, ipak traju nešto drugo. Evo još lijepa vijest zapravo za kraj, i s tim ćemo nekako i zaokružiti ovaj naš razgovor. Uvodno smo također rekli da će Ulrike Oettinger doći ovdje u Zagreb, i pa će Subverzive Film Festival uručiti nagradu za životno djelo, a to je odmah prilika i da vas priupitam koliko je uopće njezin rad poznat našoj publici, hrvatskoj publici. Njezin rad je hrvatskoj publici manje poznat nego što ona to zaslužuje, nije nepoznat. A osim i nju, a i mene, vrlo veseli što ću joj Subverzive dodijeliti nagradu za životno djelo. Međutim, ona je dobitnica brojnih velikih nagrada i priznanja. Tako je 22. mislim, dobila nagradu Berlinale Kamera, dakle nagradu Berlinskog filmskog festivala za iznimni doprinos filmskoj umjetnosti. Dakle, to je nešto u rangu nagrade, naravno nagrada za životno djelo. Dobila je još druge važne nagrade, među kojima bih htjela spomenuti nagradu Hanna Heh grada Berlina. Tako da, evo, veseli me da će i naša publika domaća imati prilike možda malo bolje upoznati njezin rad. Tako je, i to imaju vremena od preko sutra, rekli smo, dakle 3 dana, 16., 17. i 18. svibnja u Muzeju suvremene umjetnosti. Ja ću, profesorice, uputiti sve na stranice muzejasuvremeneumjetnosti.hr, jer je tu jako dobro razrađen cijeli taj program, dakle ta kombinacija predavanja, filmova i svega ostalog. Pretpostavljam da i na stranicama i društvenim mrežama umjetničkog paviljona se može pronaći. Naravno Subverzive Film Festivala. Da. Vama najljepše zahvaljujem što ste nam malo približili ovu umjetnicu, za nas koji možda nismo imali prilike toliko vidjeti njezinih dijela ili znati i saznati o njoj, a evo idealna prilika je, kao što smo rekli, od preko sutra sljedeća 3 dana u Muzeju suvremene umjetnosti saznati više, upoznati se malo sa radom ove važne umjetnice. Hvala vam puno na sudjelovanju. Hvala vama. Do slušanja, lijep pozdrav. Do slušanja. Poštovanje. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej. Mah. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ciao. Kisi. Doviđenja. Naša kulturna gošća bila je profesorica doktorica znanosti Leonida Kovač, autorica programa Krajolici simultanih vremena, u sklopu kojeg će se od 16. do 18. svibnja u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu u dvorani Gorgona održavati program Kozmos Oettinger, kojem će pak biti predstavljena filmska redateljica i multimedijska umjetnica Ulrike Oettinger. Više, kao što ste čuli, o ovom događanju možete pronaći na stranicama Umjetničkog paviljona Muzeja suvremene umjetnosti i Subverzive Film Festivala. Bili su to fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskričavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće.